Bal pod maskama i ove se godine tradicionalno održao u kristalnoj dvorani hotela Kvarner. Sto 150 turističkih godina Opatije prikazano je na duhovit način, uz glumu, ples i glazbu. Krinoline, frakovi i niz karnevalskih detalja ukrasili su kristalnu dvoranu te privukli veliki broj posjetitelja. Ali mislim da je ovo potrebno i tako lijepo i tako neobično da ljudi malo napuste neki svoj svijet, idu neku malo igru i imaju neke maske i pokušavaju da kroz te maske govore nešto drugo. To je tako lijepo, zato što je igra, zato što je to vrlo blisko pozorištu, a to je iluzija. Nema ništa ljepše nego biti u iluziji. Da mi sodelujemo, ker konec koncev smo dve turistične kraje, Piran in Opatija. Opatija za nas bi lahko bilo tudi en model, kako naprej z naš turizem. In jaz mislim da tudi Opatija nekaj lahko nauči od nas v Piranu. Pa ovo će biti jedan lijepi projekt Rivijera kroz stoljeća. Zapravo želimo sve naše posjetitelje prisjetiti ona slavna turistička vremena koja su bila na Opatijskoj i na Portoroškoj rivijeri. Uz dva glavna glumca dobroj zabavi doprinijeli su i voditelj Robert Ferlin, pjevačica Katja Budimčić, plesna skupina Rotondo, plesni parovi Ana Herceg i Marko Herceg, te Ištvan Varga i Gabriela Pilić, kao i big band Josipa Forenbachera. Ovogodišnji karneval u Opatiji bogatiji je za neka nova događanja, pored već onih tradicionalnih, a to je u stvari jedan projekt koji se Rivijera kroz stoljeća, koji se provodi zajedno sa slovenskim partnerima. Radi se o pilot projektu Ples pod maskama i koncert karnevalske glazbe. To nije običan ples pod maskama, to je u stvari jedan kazališno-plesni spektakl. To je jedna retrospektiva Opatije kroz pjesmu, kroz modu, kroz opatijske čakole, kroz stoljeća, a u izvedbi poznatih voditelja, glumaca i plesnih parova. Pa zapravo, eto, cijeli projekt je realiziran zahvaljujući europskim fondovima za prekograničnu suradnju i vodeći partner u ovom projektu je općina Piran, odnosno Portoroš. Zahvaljujući njima napravili smo projekt koji bi trebao biti svrha dolaska gostiju na Portorošku i na Opatijsku rivijeru. U cijelom programu je 6 projekata. Večeras startamo sa prvim projektom Rivijera kroz stoljeća. Ovo se nekako odlično nadopunilo na naš projekt Zima u Opatiji. Želimo napraviti jednu veliku manifestaciju u vrijeme kada gosti nema. Znači, to bi trebalo biti povod dolaska gosti u Opatiji zimi. Bal pod maskama uz balenjeradu i ostala karnevalska događanja zapravo su dio programa Rivijera kroz stoljeće, koji se realizira u suradnji Portoroža i Opatije uz financiranje Europske unije sa ciljem povratka ovih prostora u dane ponosa i slave. Radi se o pilot projektima 6 različitih programa sa ciljem kulturnog povezivanja i suradnje Opatijske i Portoroške rivijere. Opatijski gradonačelnik Ivo Dujmić naglasio je kako će se krenuti u dogovore sa hoteljerima sa ciljem promocije karnevalskih događanja sa svrhom privlačenja novih gostiju. Opatijski političari, gospodarstvenici, ali i gosti iz Hrvatske i inozemstva sudjelovali su u priči iz prošlosti koju su vodili Goran Navojec i Zijah Sokolović.